Naša prva tiskovna konferencija nakon prvog kruga izbora. Pored mene su doktorica Ana Lederer i doktor Slaven Dobrović, kandidati za zamjenika gradonačelnika grada Zagreba. Ja bih iskoristio prigodu, naravno, još jedan puta čestitati svim ljudima koji su izašli na ove izbore, bilo kao glasači, bilo kao kandidati. Na ovim izborima imali ste svi prigodu vidjeti da je zbog jednog nezadovoljstva, jednom lažnom pričom kojom je zavijena politika u Hrvatskoj, jednom lažnom, ajde recimo, demokršćanskom pričom koja je postala sinonim za korupciju, koja je postala sinonim za klijentelizam, u stvari to nezadovoljstvo i tim nezadovoljstvom vođeni glasači su u puno gradova to kaznili. Međutim, objektivno govoreći, u gradu Zagrebu su to napravili vrlo drastično, i ja koristim prigodu čestitati platformi Možemo, koja je ostvarila veliki, ja bih rekao, i povijesni rezultat, i koristim prigodu čestitati gospodinu Tomaševiću, koji je napravio također veliki rezultat i ostvario preko 140.000 glasova. Ono što bih volio danas je samo se kratko osvrnuti na proteklih nekoliko dana, u kojemu se dogodilo malo neobičnih stvari koje su, ajde recimo to u najmanju ruku, zamjena teza. Zamjena teza koja otprilike izgleda ovako. Gospodin Škoro, to sam ja, je do sada izgubio 3 puta, pa će izgubiti i 4. puta. Ja vas samo lijepo molim da raščistimo stvari. Gospodin Škoro je u srazu sa mojim političkim protivnicima trenutno u drugom krugu ovih izbora za Zagreb, s kojima ćemo mi danas sutra morati surađivati i raditi. I razumijem da je ovo još uvijek predizborno vrijeme i kampanja, ali gospodin Škoro je na predsjedničkim izborima kandidatkinju te grupacije pobjedio. Ona je osvojila 1% nešto, ja sam osvojio 24,5%. To je matematika. Na izborima parlamentarnim, oni su osvojili 7 mandata, mi smo osvojili 16. To djeca uče već vrlo rano u školi i stave onaj znak, znači 7 je manje od 16. Pri tome, znači, imamo situaciju da su se dogodili i ovi lokalni izbori. Na tim lokalnim izborima se nisu događali samo izbori u gradu Zagrebu. Oni su se događali u cijeloj Hrvatskoj. Domovinski pokret koji traje godinu dana i koji nije ničim financiran doli našim sredstvima, našom ljubavlju i našom emocijom, je ostvario oko 400 mandata u Hrvatskoj. Ja volim Zagreb, ja sam tu žitelj Zagreba, ali u Hrvatskoj ima 4 milijuna stanovnika, od toga 800.000 živi u Zagrebu i tih 800.000 je poklonilo u onom dijelu u kojemu su izašli, a to je 46,7%, 20% glasova gospodinu Tomaševiću na ovim izborima i platformi Možemo. Međutim, kad gledamo cijelu Hrvatsku, mi nismo tu ništa izgubili, a pobjednik je uvjerljivo HDZ, mislim, to se vidi. Dakle, nemojmo samo obmanjivati javnost.